Dobar dan svima i dobrodošli. Danas ćemo raditi prvu vježbu na klaviru koju sam ja napisao. Dakle, krenut ćemo skroz pojednostavljeno. Znači, svirat ćemo samo jednu vježbu koja će trajati samo 4 takta i svirat će se samo ton C1 u violinskom ključu. Možda nešto malo o meni, znači ja sam profesor klavira, održao sam preko 10.000 sati klavira u glazbenoj školi, radim već 14 godina i evo i pokušat ću vam objasniti na jednostavan način kako pravilno svirati klavir. Dakle, uvijek pazimo na ono pravilno sjedenje, to možete tamo pogledati lekciju, imam znači na kanalu. I bitno je znači da znamo recimo te glazbene osnove, znači snalaženje na klavijaturi, snalaženje u crtovlju. Dakle, u crtovlju danas imamo violinski ključ, imamo četvrtinsku mjeru, što znači da ima 4 dobe u taktu i da je jedinica mjere četvrtinka. Dakle, u jednom taktu, takt je omeđen sa 2 crte. Znači imamo tu note i 2 crte. Unutar 2 crte je jedan takt. Znači imamo jedan takt, 2, 3, 4. Na kraju imamo 2 crte koje označavaju da je znači kraj skladbe. I sad imamo ton C1 koji se nalazi na prvoj pomoćnoj crti u violinskom ključu ispod crtovlja. I tu imamo D, L, znači desna lijeva ruka, treći prst, znači rekli smo da je palac uvijek broj 1, 2, 3, 4, 5. Danas ćemo svirati samo sa trećim prstima. Prvo sa desnom rukom, sa lijevom, tu piše isto D, L, desna lijeva. Probat ćemo sa desnom rukom odsvirati 3 puta vježbicu i sa lijevom. I sada krećemo, dakle, uspravno sjedimo i sada vježbamo samo desnu ruku. Znači, pažljivo idemo prema klavijaturi, savija se zglob i kad idemo prema dolje, se opet prema dolje, znači savija. I sada namjestimo na ton C1 i što je sada bitno, brojat ćemo do 4. Dakle, prva, druga, treća, četa. Prije nego krenemo ćemo samo odbrojati treća, četa, tako da zadamo tempo i onda ćemo krenuti. Znači, treći prst je iznad tona C1, ovi ostali prsti su lagano u zraku, da ne bi pokupili više tipaka, nego samo da odsviramo ton C1. I sada krećemo. Treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa. I dignemo lijepo ruku i vratimo na koljeno. Evo ga, to je prva vježba na klaviru. I sad možemo si staviti lijepo jedan plus. Što više puta odsviramo pravilno neku vježbu, to će biti bolje. Bolje ćemo se osjećati, bolje će zvučati i nama i slušateljima. Znači, svima će biti na zadovoljstvo. I sada nam je već lakše jer smo jednom odsvirali. Možemo sad jednom ritmičkim slogovima. Znam da često puta zna zadavati možda neka vježba probleme učenicima zato što možda nisu još dobro savladali, znači, znanjem o notama, znači koliko traje, kako se izgovara, gdje se nalazi, zato je to dobro jako puno ponavljati. Znači, imamo 4 dobe, brojimo ovako, do 4 i kucamo, znači, ta, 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 te, ta, te, ta. Još jednom, znači. Ta, ta,
taj isti ritam u biti odsviramo na klaviru sa trećim prstom desne ruke. Treća, četa, ta, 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 te, ta, te, ta. Evo ga. Znači, možete samo svirati, možete si ritmičke slogove, možete kombinirati, dakle, na razne načine usavršavate znanje i sviranje na klaviru. Idemo probati treći put. Možete i puno sporije, dakle, znači, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa. Evo ga, odsvirali smo 3 puta tu vježbu i sada, znači, bitno je taj padobran da zamišljamo kao kad se spuštamo, da lijepo sjedne i da je jako sve lijepo mekano, a ovi vršci prsti su čvrsti, kao ako ste vidjeli možda onu neku gumenu igračku kad se baci pa se zalijepi, evo tako mora ruka biti. Znači ovo je čvrsto prsti, a ruka je skroz, znači, opuštena. Znači tu iz leđa iza ide. I sad smo, evo, 3 puta odsvirali desnu ruku i sad ćemo to probati isto sa lijevom rukom. Znači ista vježbica sa lijevom rukom. Lijeva ruka, isto je treći prst. Dakle, sad već puno toga znamo. Znači, dobro si malo ponavljati što se nalazi u vježbi, koje su note. Znači, pitam, koja je ovo nota? C1, koliko traje? 2 dobe, znači polovinka. Koja je ovo nota? Isto je C1. Znači, sve su tonovi C1, a po vrijednosti je, dakle, četvrtinka, traje 1 dobu. Ovo je cijela nota, traje 4 dobe. Znači, tako si malo provjeravajte. Violinski ključ, gdje se piše, kako se piše, što znači ovi brojevi, četvrtinska mjera, gornji broj, koliko, donji čega. 4 četvrtinke. Dakle, evo, na taj način se vježba i onda probate si, možete si otkucati, brojati, svirati ritmičkim slogovima i tako dalje. Lijeva ruka. Treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa. I lijepo dignemo ruku i polagano je vratimo. Evo ga. Da li vam je ovo teško? Dakle, ovo je jedna vrlo jednostavna vježba, možete nekoliko puta odsvirati, možete svaki dan jednom odsvirati ako želite i vidjeti drugi dan da li je lakša nego prvi dan. I sad idemo to isto još jednom. Znači, uvijek pazimo da pravilno sjedimo, da pravilno stavljamo ruku na klavijaturu. Treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa. Evo ga. Znači, uvijek pazimo da je savjetljiv taj zglob, da je vrlo mekano, da je opušteno. Kao recimo ono kad odskočite pa se odbijete, znači morate biti fleksibilni. Tako isto ruka, znači svaki put je taj pokret kad sviramo sad u polaganom tempu te note. I sad idemo zadnji put odsvirati. Ja si sa desnom rukom malo mogu i pridržavati, znači da si pomognem da kontroliram, da jedna drugu ruku kontroliram. Znači, treća, četa, prva, druga,
treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta. Evo. I stavimo plus. Znači ako u početku već počnemo tako malo sa tim plusevima, stvorit ćemo neku naviku. Znači bitno da budemo disciplinirani, da redovito vježbamo pravilno u početku sve i onda poslije se to samo slaže. Kao kad vidite neku super zgradu koja je jako lijepo sagrađena i onda se pitate kako je to moguće, a sve je krenulo od jedne cigle. Jedna, druga, treća, četvrta, peta, tako dalje, na kraju se sagradi jedna prekrasna zgrada. Evo, tako ja vjerujem da ćete i vi ako budete postepeno lijepo sve vježbali, da ćete jako dobro svirati. Hvala vam lijepo na pozornosti, možete se pretplatiti ako želite i pratiti dalje. Lijep pozdrav!